Brezovici, gospođo Komes, gospodine Grliću, gospodine Mesiću, drugi predsjedniče Republike Hrvatske, gospodine Habulin, gospodine Tomaševiću koji ovdje redovito dolazite i drugi visoki gosti. Kažem, dolazite redovito, ja sam prošlu godinu preskočio. Otišli smo mi jedno društvo iz ureda, pa neki malo stariji građani, pa očevi nekih naših prijatelja i kolega koji su rodom sa Tjentišta, koje je život kasnije odveo na hrvatsku obalu, a porijeklom su Srbi, i hodali jedno pola dana po gudurama Sutjeske, gore na 1600 metara nadmorske visine na gornjim i donjim barama. I gledali gdje je poginula u velikom broju dalmatinska i partizanska mladost. I nakon godinu dana opet ovdje, ovo je uvijek prilika da se na dan antifašističke borbe, ne antifašizma, nego antifašističke borbe, a borba traje, zapitamo što nam danas znače partizani, što nam znači Sutjeska, što nam znači Neretva, što nam znače tisuće mladih ljudi, mladića i nešto djevojaka koji su tamo umrli strašnom smrću. Šta nam to znači za odnose Hrvata i Srba u ovoj zemlji koji se zadnjih stotinu godina nikako ne mogu presložiti i što bi se reklo poštelati i stalno se skrivamo iza, ili se neki skrivaju iza teze da je to vjekovna mržnja koja i tako nikada nije bilo spasa i nije moglo drugčije završiti, a istina je u stvari puno drugčija. Pa se treba vratiti u ovom trenutku kad nema vremena za sad povijesti, neću vas plašiti, ali za par minuta ima. Jer taj odnos Srba-Hrvata je utkan u svaki govor, u svaku rečenicu, u svaku analizu povijesti, u svako zlorabljenje povijesti kojeg se na ovim prostorima, kako se to kaže, svatko olako lača. 41. godina je okupljanje ovih hrabrih ljudi, jer uvijek to kreće od malo dobrih i malo hrabrih ljudi, i 41. na poseban način, i 91. to često govorim već godinama, few good men, malo hrabrih i malo dobrih ljudi, uvijek se ta priča svodi na isto. I često se zna reći da su, po meni pogrešno, ovdje u Brezovici, ali i u Žabnu kraj Siska gdje se okupila partijska vrhuška, skoro svi bili Hrvati, pa se onda još jedna osoba, mislim da to Nada Dimić, ekstrapolira kao Srpkinja. To je pogrešno i oni sebe na taj način nisu vidjeli. Oni su bili borci za slobodu i bili su komunisti. I to je njihova jako važna odrednica. Soj ljudi, kov ljudi, koji mi danas ne možemo razumjeti. I svi ovi hrvatski prvaci i velikani, čije imena ovdje su bila s razlogom spomenuta, pa i Tuđmanovo, su bili prije svega komunisti, internacionalisti, a onda Hrvati, svakako, i to je u njima sazrijevalo. Bili su politički komesari. Hodali su u kožnim mantilima sa mauzerom na boku i uvodili red. Da se ne lažemo. I Franjo Tuđman, i Janko Bobetko u 3. i 4. brigadi 7. banijske divizije sastavljene isključivo od banijskih Srba i neki drugi među njima, Anton Tus, ne, on je imao 16 godina i bio je predivni bribirski orao koji je umro pri nekoliko mjeseci, 16 godišnjak, ali bili su komunisti. I na toj Sutjesci, na toj Neretvi gdje su kosti ostavile tisuće dalmatinaca, ali i dalmatinaca Srba u nešto manjem broju, i tisuće ili nekoliko tisuća banijskih Srba, pokušavalo se bratstvom po oružju očuvati nešto što imperijalna i osvajačka logika beogradske klike nije dopuštala i na kraju 1991. godine bilo jedino moguće uzeti oružje, svaka čast onima koji su to prvi učinili, malo ih je, i obraniti Hrvatsku. Odnosi Hrvata i Srba i na ovom kratkom crash course, kratkom kursu, jako kratkom kursu povijesti, činjenica iz povijesti, treba ponoviti da Hrvate i Srbe kroz povijest nije spajala vjekovna mržnja, nego šanse koje su propuštane i suradnja. Da je nakon smrtnog ranjavanja Stjepana Radića 28. godine, kao bolan krvav udarac hrvatskom narodu i ljudima koji su uglavnom birali HSS kao svoje predstavnike, uslijedila odmazda i da je hrvatska desnica i ustaše likvidirala kralja, dinasta, monarha Jugoslavije. 34. godine u 10. mjesecu. 8 mjeseci kasnije ide se na prve izbore,
Kraljevina Jugoslavija je bila poludemokracija za razliku od Njemačke i Italije. Puštala je iz zatvora, nakon što bi se dobro nalupala. Punila je zatvore, imala je sudove, imala je izbore. Ne baš demokratske. Na tim izborima u svibnju 35. godine s jedne strane je beogradska unitaristička kamarila predvođena nukleusom buduće Jugoslavenske radikalne zajednice, s druge strane je ujedinjena opozicija.